I na krajnjem jugu Hrvatske, u Dubrovačko-neretvanskoj županiji protekla 4 tjedna vladao je pravi sportski duh. Sportski praznici ovdje su se odvijali na 5 lokacija, Orebić, Vela Luka, Cavtat te 2 lokacije u Metkoviću. U Orebiću odaziv je odličan, a niz sportskih aktivnosti odvija se u sportskoj dvorani. Osim što učenici ovdje nauče elemente raznih sportova, razvija im se i sportski i natjecateljski duh. Odaziv učenika sličan je broj kao i prošle godine. Program provodimo na način da u prvom dijelu radimo različite elemente iz sportova, a u drugom dijelu podijelimo učenike na način da igraju te sportove. Atmosfera na sportskim praznicima je malo opuštenija nego što je to na satu tjelesne i zdravstvene kulture i to doprinosi još kvalitetnijem i boljem radu. Učenici imaju niz razloga zašto se bave sportom, prvenstveno zbog zdravlja, ali ih na to potiču i njihovi roditelji, voditelji te prijatelji. Zašto si se upisala na sportske praznike i koliko ti sport znači u životu? Pa u životu mi sport dosta znači, a na praznike sam se upisala točno iz toga razloga, zato što eto, volim sport, a i da se družim s prijateljima. Koliko te na bavljenje sportom motivira voditelj i prijatelj? Pa voditelj nas uvijek motivira na sport i uvijek je lijepo s prijateljima biti, a oni isto dosta potiču i pomažu. Što si novo probala na sportskim praznicima i što ti je najdraže što radi? Bilo je dosta novih igara što nisu na redovnoj nastavi, a najdraže mi je igrat odbojku. Što vam kažu roditelji na to što se bavite sportom i potiču li vas? Pa roditelji naravno da potiču jer sport je dosta zdrav i uvijek je nova prijateljstva lijepo stvoriti i zato roditelji uvijek potiču. Zašto volite školski sport? Kakav je osjećaj igrati za svoju školu? Osjećaj za igrat za svoju školu je stvarno odličan, a volim zato što upoznajemo nove škole, nove prijatelje, učenike i uvijek je zanimljivo. Na samom jugu Hrvatske, u Cavtatu, sportski praznici se održavaju prvi put. Odaziv na našoj lokaciji je odličan. Sa svakim ciklusom imali smo sve veći broj prijavljene djece, a možemo sad potvrditi u ovom zadnjem tjednu da nam je kapacitet maksimalno popunjen. Što se tiče programa koji provodimo, pozitivno je to da program nije propisan jer ostavlja puno prostora i vremena nama, voditeljima, kineziolozima za kreativno osmišljavanje cijelog sportskog dana. A konkretnije o sportskom programu, dakle provodili smo sportske igre, pri čemu mislim na igre s loptom, rukomet, nogomet, košarka, odbojka. Provodili smo borilačke sportove, judo, karate i dio boksa. Provodili smo igre sa reketom, badminton i stolni tenis. A najveći dio smo zapravo izdvojili na elementarne igre, štafetne igre, zatim ekipne, pojedinačno jedan na jedan i ostale oblike igara. Zašto si se upisao na sportske praznike? Zato što volim sport i volim se igrati s prijateljima. Zašto si se upisala na sportske praznike i koliko ti sport znači u životu? Upisala sam se na sportske praznike zbog prijatelja, zabave i društva, a isključivo zbog učenih sportova. Sport mi puno znači u mom životu zbog razvoja i zdravlja mog života. Zašto voliš školski sport? Kakav je osjećaj igrat za svoju školu? Pa sport volim jer mi puno znači, jer sam počeo kao jako mali. Osjećaj igrati za svoju školu je vrlo odličan jer te svi podržavaju, a ja volim jako biti aktivan u sportu. Velika je uloga ovdje i voditelja koji djecu motiviraju na bavljenje sportom. Koliko te na bavljanje sportom motivira voditelj i prijatelji? Voditelj me jako puno motivira jer svaki put ograničeno izbacim profesoricu iz tjelesnog i onda budem jako motiviran. Prijatelji me isto motiviraju. Ako govorimo o organiziranom bavljanju tjelesnom aktivnošću i motivaciji, vrlo je bitno da mi kineziolozi, voditelji, odaberemo aktivnost koja će djeci biti zanimljiva i privlačna.
te koja će odgovarati njihovim karakteristikama. Nadalje, vrlo je bitno da se dijete osjeća ugodno tijekom bavljenja, tijekom bavljenja tom aktivnošću, no ne mora biti isključivo aktivnost izvor ugode. Izvor ugode može biti i trener koji sudjeluje zajedno s njima u igri, koji pozitivne komentare daje tijekom igre. No kada pogledamo zapravo cijeli ovaj projekt sportske praznike unazad 4 tjedna, možemo potvrditi da su djeca nakon nastavne godine isto nešto rasterećenija, opuštenija, dolaze k nama u jutarnjim satima odmorna i kada se poklopi više tih faktora, nemoguće je zapravo da nakon sportskog dana djeca ne budu ispunjena. A osim voditelja, motiviraju mališane ovdje i roditelji. Šta ti kažu roditelji na to što se baviš sportom? Potiču li te? Potiču mi cijelo vrijeme, svaki put kad idem na sport, oni mi kažu da nastavim jer je to zdravo, bolje nego sjedati i igrati igrice. A motivaciju nije teško dobiti jer ovdje na raspolaganju imaju niz sportova i priliku probati nešto što nisu prije. Što si novo probala i što ti je najdraže što radite? Novo što sam probala je rukomet, zumba i neke razne poput ručega i tako. A najdraže mi je košarka, nogomet, dojka i tako. Dakle, sportovi s loptom su ti ipak najdraži, jel? Da. Na Korčuli u Veloj Luci ništa manje zadovoljni sportskim praznicima. Zadovoljni s potazijom, učenici su podijeljeni 4 grupe sličnog uzrasta. Imamo oko 30 učenika po grupi. Od programskog sadržaja najviše radimo razne vrste poligona, štafetne, elementarne igre za učenike od 1. do 4. razreda, a za učenike od 5. do 8. razreda to su uglavnom sportovi s loptom, nogomet, košarka, rukomet i odbojka. Puno to znači za djecu zbog sadržaja, ali i prvenstveno zbog njihovog zdravlja. Za Velu Luku ovaj program znači produženu sportsku aktivnost za djecu, zabavu, druženje zajedno sa vršnjacima. Također, nakon pandemijske godine jednu aktivnost više, te razvoj, znači razvoj djece, motoričkih i funkcionalnih sposobnosti. Upisao sam se zbog zabave, druženja i aktivnosti tijekom ljetnih praznika, sport je puno znači u životu, te svakodnevno se bavim raznim sportskim aktivnostima. Igranje raznih sportskih igara i druženje sportskih. Volim se družiti i natjecati s učnjacima i volim predstavljati školu na raznim natjecima. Projekt se provodio i u osnovnoj školi Stjepana Radića te osnovnoj školi Don Mihovila Pavlinovića iz Metkovića. Brojne aktivnosti voditelji su pripremili djeci ovdje, a njihovo zadovoljstvo dovoljno govori o važnosti projekta. Kroz sva 4 tjedna sportskih praznika i kroz 4 radne skupine družili smo se, upoznavali, učili i zabavljali kroz razne sportske igre, pa smo tako imali priliku upoznati se i igrati i rukometa, i košarke, i nogometa, odbojke, stolnog tenisa, kako pojedinačno, tako i u paralelu. Prošli smo osnovne elemente gimnastike i osnovne elemente atletike. Bavili smo se orientacijskim kretanjem šetajući park šumom Predovac. Isto tako smo jedni od rijetkih koji su ove godine imali priliku savladavati tehnike plivanja kako u moru, tako i u rijeci. Veslali smo neretvansku trupicu, družili smo se u neretvanskoj lađi, na opće zadovoljstvo svih učenika, a i nas nastavnika prevoditelja programa. U svakom slučaju sportski praznici služe kao poticaj i motivacija i onim učenicima koji nemaju iznimne sposobnosti da se uključe i počnu baviti određenom sportskom disciplinom. Što se tiče samih sportskih praznika, riječ je o programu koji provodimo sa iznimno heterogenim skupinama kako djevojčica tako i dječaka, za razliku od sustava školstvo sporta, gdje kroz selektivni proces dođemo do najnadarenijih učenika i s njima se družimo kroz sportska natjecanja. Nije usporedivo, ali svakako bi dao do znanja da uključenje u sportske praznike i igra gdje se zadovoljavaju osobne ambicije i želje pojedinog učenika može poslužiti kao motiv i poticaj za buduće bavljenje određenim sportskom disciplinom. Za razliku od nastave gdje je planovnim programom propisan način rada, ovdje nije i glavna stavka u odabiru nastavnih sadržaja, točnije programa sportskih praznika, upravo je ta da su nam najbitnije preferencije učenika. Znači, mogli smo napraviti i neke
međuodnos između znači, djece i ostalih predmeta gdje su oni se, znači možemo govoriti o građanskom odgoju, čak djelomično integriranom, zato što su oni sami birali koje sportske sadržaje žele da se provode u određenom tijelu. Recimo najveća je bila zainteresiranost odlasci na kupanje, gdje smo se, osim što smo imali natjecanje u plivanju na duže i kraće dionice, što smo imali druženje u autobusu te razmjenu iskustva. Što se tiče mene i moga profesionalnog napretka, puno je neposredniji rad s djecom, to je pod jedan, pod dva, osim što je neposredniji rad s djecom je također to što nemamo one barijere koje imamo između nastavnika i učenika, tako da sa djecom se puno otvorenije i jednostavnije razgovara zato što ne postoje ocjene koje su bitne u njihovom odgojno-obrazovnom radu. Tako da što se toga tiče, ja ovo gledam kao neku izvannastavnu aktivnost gdje dolaze ona djeca koja su zainteresirana za to i koja su se po meni krasno uklopila. U ostalom, povratne informacije djece i roditelja su zaista izvrsne i ja se osobno nadam da će ovaj projekt zaživjeti kao i prošle godine i tijekom idućeg razloga. Sportskim praznicima imamo priliku sudjelovati na sportskim igrama i igrati sport i kada preko ljeta, kada većina nas i nije u sportu. Također imamo priliku i razvijati svoje tijelo i naći nove prijatelje i društvo i tijekom ljeta. Zbog čega ste došli na ove sportske praznike? Da se zabavimo, budemo aktivni praznicima. Dobro, a što vam roditelji kažu za sportske praznike, su oni zadovoljni? Da, jesu i da je to dobro za nas. Miha, šta tebi roditelji kažu? Odlično. Sportske praznike! Naredne godine na sportske ćemo praznike napokon moći doći i Pelješkim mostom. Sve u svemu, sportski praznici ove su nas godine oborili s nogu. Brojke su fantastične, ali one su manje važne, jer svako nasmijano i zdravo dijete zalog je za budućnost i jamstvo da će se sportski praznici nastaviti i u budućnosti. Thank you.